A katolički vjernici s područja Dervenske opštine sinoć su ponoćnu misu dočekali u crkvi Svetog Ivana Krstitelja na Bijelom brdu. Uz praznik pun radosti i veselja, mještani ove mjesne zajednice obradovala je još jedna lijepa vijest. Nakon ponoćne liturgije otvoren je novo izgrađeni dom na Bijelom brdu. U mjesnoj zajednici Bijelo brdo sinoć je nakon ponoćne mise otvoren dom koji je itekako obradovao mještane ovoga sela. Njegova multifunkcionalnost od velike koristi ljudima koji žive na ovom prostoru, ali i za cijelu Dervensku opštinu. U ovom domu će se održavati razne manifestacije u kojima će biti veselja, pjesme, igre, ali i plača, te se samim tim ističe njegov značaj. Ovaj dom otvorili su potpredsjednik Republike Srpske Josip Jerković i načelnik opštine Derventa Milorad Simić. Ovaj dom je prvenstveno za one ljude koje vole Bijelo brdo, koje vole Derventu i koje će doista ovaj dom i koristiti. Ovaj dom je obnovilo skoro u cijelosti Ministarstvo za izbjela raseljena lica Vlade Republike Srpske na čelu sa našim ministrom Davorom Čordašom i potpomogli su još neki od donatora, a sami mještani ovdje na čelu sa udrugom Posavljak i sa župnikom koji doista se zalaže za ovaj kraj, sa župnikom koji je uložio veliki dio sebe ovdje na ove prostore, ovaj kraj napreduje i ovo će biti doista i pravo mjesto. Iskoristio ovu priliku da reknem da je ovaj dom što smo dobili na dar od Vlade Republike Srpske i od dotično do predsjednika Republike Srpske gospodina Jerkovića za nas značajan, jer je jedno mjesto gdje ćemo moći sigurno se okupiti na toplom, na suhom, mjesto gdje ćemo širiti i prijateljstvo i ljubav i zajedništvo, što reći nego hvala lijepo donatorima. Izgradnja ovoga objekta nije bila jednostavna, ali je zahvaljujući nadležnim institucijama, donatorima i trudu ljudi koji su pokrenuli ovaj projekat, zadatak uspješno izvršen. Ovaj dom će biti simbol povratka hrvatskog stanovništva na Bijelo brdo, što je svakako cilj i opštine Derventa. Evo, iskoristimo i ovu zgodu da večeras otvorimo jedan društveni dom gdje je moja malenkost opština, ajmo reći, nešto uradila, ali su entuzijasti. Em su neki ljudi uradili da se građani mogu okupljati i to je dobra stvar. U najmanju ruku dobra stvar. Evo, ja sam dobro ushićen u ove jutarnje sate i nije mi bilo uopšte teško da podijelim ovo zadovoljstvo sa mojim dragim sugrađanima. Mještani Bijelog brda nisu krili oduševljenje ovim objektom koji im je zasigurno uljepšao predstojeće praznike kao i iduću godinu. Nakon svečanog otvaranja doma uslijedilo je narodno veselje uz pjesmu i igru.